Ja podržavam nezaposlene koji prosvjeduju pred sjedištem najmodernije tvornice za proizvodnju i preradu mesa u Širokom Brijegu Lijanović i d.o.o. zbog nezakonitog ponašanja Uprave za neizravno oporezivanje, koje i nakon 12 godina drži blokirane račune Lijanovića, a evo već danima ne odgovaraju na moj poziv da obznane zašto to rade. Onima koji su u najmu kod Lijanovića ne žele vratiti PDV i na taj način prave nesagledivu štetu, jer ostavljaju veliki broj ljudi bez posla i bez njihovih zarađenih plaća.